Poštovani zastupniče Dretar, meni je drago da vi čitate Eurostat, isto tako možete pročitati da je Hrvatska ostvarila strateške ciljeve, ciljeve koje smo predstavili našim građanima i biračima na izborima, ući sa dvije noge u dublje integracije, u Schengen i u euro. Kada ćemo gledati kroz vrijeme koje će biti pred nama dugoročne strateške koristi i efekte za Hrvatsku od ovako osnaženog međunarodnog položaja u 10. godini članstva u Europskoj uniji, jedina zemlja koja je ušla isti dan i u Schengen i u euro, onda ćete vidjeti da će pozitivni efekti na građane, njihov standard, na naše gospodarstvo, naše kompanije biti toliko veliki da ćemo se sjećati tog 1. siječnja 2023. kao referentnog trenutka u razvoju Hrvatske. Što se tiče krizne godine, godine koja je iza nas, ja ću još jednom ponoviti, budući da ste me pitali za komentar pa ću ovako malo komentatorski pričati, da je to bila godina u kojoj je Hrvatska država zahvaljujući mjerama Vlade, tj. državnog intervencionizma očuvala socijalnu koheziju. Mi, poštovani zastupniče Dretar, i to naglašavam, 1000 puta ću to reći, u '22. godini kada su brojni prosvjedi bili po glavnim gradovima država Europske unije nismo imali niti jedan relevantan prosvjed, ni jedan. Znate zašto? Zato što smo u koroni imali paket mjera koji je vrijedio 1,6 milijardi eura iz kojeg se isplatila plaća za 800.000 radnika ne u državnom i javnom nego u privatnom sektoru, što je zahvaljujući tim mjerama 130.000 poduzeća premostilo krizu i ostalo na nogama. Da smo u vremenu 2022. imali nekoliko paketa vrijednih 3,6 milijardi eura koji su pomogli umirovljenicima, ribarima, poljoprivrednicima, nezaposlenima, braniteljima, svima koji primaju socijalne transfere, onima koji primaju dječji doplatak, onima koji su zbog potresa u privremenom smještaju. I ovaj jesenski paket od 1,7 milijardi eura. Što to govori? To govori da smo dovoljno snažni da možemo izaći sa tim paketima i da sad kao komentator razumijem što je filozofija redistribucije sredstava hrvatskih građana kroz pametno, inteligentno korištenje državnog proračuna i osnaženi međunarodni i politički i ekonomski i financijski položaj države. Zbog toga imamo situaciju da je kada gledate rast inflaciju pardon, od 2016. do 2023. godine, kad bismo izuzeli ovu 2022. koja nije do nas nego je do Putina i ruske agresije na Ukrajinu, izazvala globalnu krizu, znate koliko bi bila kumulativna inflacija u svim tim godinama? 5,1%. A zbog ove godine koja je iznimka imamo situaciju koju imamo. A mi smo u toj kriznoj godini, gospodine Dretar, kao što ste vidjeli po podacima HNB-a neki dan, čitajte malo i to, sa 78% udjela javnoga duga u BDP-u došli na 68%, 10 postotnih bodova. Mi sada po tom kriteriju koji nam je bio važan za euro stojimo bolje nego prije korone. Bolje nego prije korone. Što to pokazuje? Pokazuje otpornost, snagu hrvatskog gospodarstva, angažman hrvatskog radnika, jasan smjer za razliku od Grbina koji misli da mu ova ista anketa koja je njemu 12% da je bitno ovo što se zbog medijskog ozračja ispada da idemo u krivom smjeru. Ja bi volio gospodine Grbina i vi gospodine Dretar, dajte mi molim vas recite koji je to smjer. Di bismo mi to trebali ići nego u euro i Schengen i jačanje i ekonomskog i političkog položaja Hrvatske. Ako vi imate neki drugi smjer koji nije u tom pravcu, pa recite nek ljudi čuju da znaju za koga glasaju. Najvažnije je znati.